Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na današnju temu dana u studiju 2 televizije Zapad ugostili smo gospodina Mladena Turečeka, predsjednika udruge Helikopterima liječnici pomažu. Znači, takozvani HELP. Evo, hvala što ste nam u današnjoj temi dana. Hvala i vama na pozivu i lijep pozdrav našim gledateljima. Evo, možete ukratko našim gledateljima predstaviti o čemu se radi u HELP-u. Odnosno, to su helikopteri s ciljem pružanja hitne medicinske pomoći na području Republike Hrvatske. Tako je, znači udruga HELP od svog osnutka, a neki od članova već i 13 godina rade na tom zadatku ili na tom projektu, žele da se u čitavoj Hrvatskoj po uzoru na ostale zemlje zapada, jer praktički samo Republika Slovenija i Hrvatska rade te prijevoz pacijenata u ovom trenutku, ne i hitno helikoptersku službu, sa MUP-om, odnosno MORH-om. Sve ostale države imaju specijalizirane službe sa namjenskim helikopterima koji služe upravo tome da se spasi u zlatnom satu. A zlatni sat je vrijeme od trenutka nesreće, znači ne od trenutka javljanja, nego ono kad se nešto dogodilo pa do zbrinjavanja ugrožene osobe u bolnici, odnosno ustanovi koja će spasiti život. Ono gdje se najvećim dijelom taj služba koristi, to je promet, to su udaljena ruralna područja, otoci, znači gdje nema velike dostupnosti, ali na zapadu jako puno se koristi već i u gradovima i zbog prometnih gužvi se koriste helikopteri koji slete u male ulice, na male platoe, pokupe tu ozlijeđenu osobu, u tim helikopterima je liječnik, prvo zbrinjavanje je tamo, javlja bolnicama kakva vrsta pacijenta im dolazi, bolnica se priprema i preuzima što je moguće prije tu ugroženu osobu i spašava život. Evo da vas pitam, koliko uopće postoji helikopterske infrastrukture, odnosno helipedova u blizini bolnica, koliko ih uopće recimo postoji gdje vi u slučaju nekakve nužde još možete sletiti? Mi imamo jedan veliki problem u tom segmentu i ovo vam je odlično pitanje. Zašto imamo veliki problem? Zato jer do sada su se koristili isključivo ti veliki transportni, teretni helikopteri Mi-8 i SH-171 za te potrebe, ali to je, kao što smo rekli u početku, za prijevoz pacijenata, a ne i za hitno helikoptersku službu. Jer kod hitne helikopterske helikopter dolazi do ugrožene osobe i do bolnice. Čitava infrastruktura koja je do danas građena u Hrvatskoj je u principu građena po sustavu za te velike helikoptere, a tu imamo jedan veliki problem, a to je da su to ogromni helikopteri, to je 25 metara dužine, to je promjer rotora 22 metra, 11 do 13 tona, ovisno o napunjenosti težine. I od siline vjetra, od potiska, on je u mogućnosti ili može dići bez problema krov, odnosno crepove na krovovima. Zbog tog razloga, jednostavno i velike buke koju stvara, svi helidromi koji su do danas građeni, a to znači Split, Dubrovnik, Nova bolnica Zagreb, su helidromi koji su građeni 200 i više metara od bolničkog trakta. I dolazimo u situaciju da je potrebno voziti sa bolničkim kolima sa tog helidroma ili tih helipeda, to vi dobro kažete, bolničkim kolima do hitnog prijema ponovog pacijenta. To vam je veliko mučenje pacijenta i ako imamo ugroženu osobu, to je povećava šansu, nažalost, da ta osoba neće preživjeti. U Rijeci imamo još gori slučaj nego ovo što smo sad spomenuli, Dubrovnik, Split, Zagreb. U Rijeci imamo slučaj da helikopteri veliki koji pokrivaju sjeverni Jadran, ali ne lete u Istru, oni sleću na deltu koja je 7-8 minuta do jedne ili druge bolnice u Rijeci. Bolničkim kolima 7 do 8 minuta. Sad se zamislite, mi moramo do nekakvog tog helidroma koji je na otoku ili negdje dovesti bolničkim kolima pacijenta, utovariti ga u helikopter, vozimo ga ponovno na mjesto gdje se 7 ili 8 minuta mora prebacivati. Mislim, to je veliki gubitak vremena
govorili smo o zlatnom satu, i praktički velika šansa da nam, nažalost, pacijenti neće ostati živi. Znamo da ovi vojni helikopteri imaju nešto veći domet. Ovi spasilački, pretpostavljam, isto su ograničeni dometom. Koliko bi prema vama u Hrvatskoj uzmeo trebalo biti centara? Mi smo specifični, jel, po toj kifli, kak izgleda, koliko bi trebalo biti centara da bi se pokrila primjerice cijela Hrvatska? Ja sam za vas donio, pa ćemo dragim gledateljima pokazati da se bolje razumije. Dakle, ovo je slika otprilike baza koliko bi bilo minimalno potrebno da bi se pokrila Hrvatska. Znači, kao što se vidi u ovom segmentu, radi se o 5 baza koje bi trebale biti, ne govorimo o helikopterima, jer primjera radi, mi u ovom našem dijelu imamo skoro 50% stanovništva, imamo i veliki broj nesreća i svega ostaloga, tu bi možda trebalo i više helikoptera nego što je to ovih 5 baza. Ali ovo je, i to je napravljeno od strane austrijskog službe helikopterske za naše potrebe, oni su rekli šta je minimum minimuma. Optimalno bi poslije toga bilo da bude 8. Zašto? Jer kao što su, mislim da su gledatelji zapazili, ajmo ponoviti, ovo je, govorimo 30 minuta do dolaska do pacijenta. U svijetu se koristi 20 minuta dolazak do pacijenta, 20 minuta eventualno stabilizacije pacijenta na licu mjesta i 20 minuta onda do bolnice. I to je taj zlatni sat. Evo ga, gospodine Tureček, hvala što ste bili i naš gost. Hvala i vama na pozivu i nadam se od sveg srca da će ova emisija doprijeti do ušiju i očiju onih koji trebaju o takvoj službi odlučiti u Hrvatskoj.